lonely days are over. Opa! That I could speak to, a dream that I hang on my own. I found a thrill to press my cheek to, a thrill that I have never known. Oh yeah, you smile at last. Grazie. Tako mi se zove, draga. Samantha iz Bjelovara. Moramo se priznati jedna drugoj da je tu bilo u istinu malo nesigurnosti, no međutim nismo ono... Ljudi smo od krvi i mesa, naravno, ima trema. Trema zna nekada u istinu biti, inak blokirati, malo učinite nervoznom. No, međutim, ja u tebi osjećam veliki potencijal. Onako, bila je to jedna prekrasna izvedba, pjevala si od srca, osjetila se ta emocija i iz tog sam razloga pritisnula ovaj gumb. Veselim ti se svim srcem što si u mojoj ekipi, draga moja. Hvala jako puno. Ovoj osjećaj, znači, čekamo ovdje. Uzbuđenje je zaista ono preveliko. I onda dođeš ovdje i ono, vidiš sve ovo, energija. Da, mislim, ovo ja tebe razumijem u potpunosti. Mi smo nervozni. Bari. Nije mi tolika trema bila koliko uzbuđenje, zaista. Da. Uzbuđenje mi je preveliko. Pozitivna trema. Mislim da trebaš uvijek imati pozitivnu tremu, jer trema te nekako, barem govorim iz svog iskustva, usmjeri da razmišljaš i da ono što slijedi nekako pokušaš biti najbolji što je moguće. Naravno da ti ovo još uvijek nije nekako prirodno okruženje. Vjeruj mi, ja sam milion puta radio nekakva snimanja na televiziji i još uvijek mi nije prirodno okruženje. Nekako je sterilno, nekako svi šute gledaju u tebe, čekaju da počneš. Vjerujemo u tebe. Puno mi. Veselim se tvoje mladosti, veselim se radu. Hvala svima. Ovdje te svogljam. Evo ga. Iz ovoga će ispast nešto prekrasno, vjeruj mi.